Peugeot je svoju veliku limuzinu 508 predstavio prije 5 godina i to u vrijeme kada je ovaj karoserijski oblik ponovo doživio veliku ekspanziju. Nedavno je 508-ica temeljito obnovljena kako bi se i dalje mogla ravnopravno nositi s konkurencijom. Vanjske dimenzije tek su neznatno promijenjene, a konačan rezultat je i elegantniji izgled koji je dobio određenu dozu luksuza. Ova limuzina pružit će prilično prostora svim putnicima, kako na prednjim, tako i na stražnim sjedalima. Testni model kao dodatnu opremu imao je kožom presvučena grijana sjedala, koja pored toga što ostavljaju odličan vizualni dojam, donose vrlo udobnu vožnju. Obujam prtljažnika od 515 litara u prosjeku je klase i udovoljit će svim osnovnim potrebama obitelji. Novi Peugeot 508 ne prati trend smanjivanja broja prekidača poput manjih modela ovog proizvođača. Na ovaj način, vjerojatno dodatno naglašavaju bogatstvo ugrađene opreme. U odnosu na prethodnika, novi 508 na centralnoj konzoli ima ekran osjetljiv na dodir, što je na neki način postalo gotovo obavezna oprema bilo kojeg ozbiljnijeg modela. Sve češće susrećemo i head-up display putem kojeg se osnovne informacije potrebne za vožnju mogu pratiti ispred vjetrobranskog stakla. Pod poklopcem motora tesnog modela nalazi se osvježeni turbodizelski motor od 150 konjskih snaga. Deset konjskih snaga više od prethodnika odmah se osjeti, što potvrđuju i brojke. Povećanje okretnog momenta za 30 Nm pružilo je i elastični rad, a smanjena je i potrošnja goriva. Dodalimo tome i nešto krući ovjes, jasno je kako novi Peugeot 508 s dvolitrenim Blue HDI motorom pruža znatno veći užitak u vožnji od prethodnika. Bilo da se koristi za poslovne potrebe ili kao obiteljsko vozilo, Peugeot 508 dopadljiva je limuzina s kojom se udobno može voziti na duljim relacijama. Bogato opremljen model sa Lure paketom opreme košta oko 240 tisuća kuna, a izdašan popis dodatne opreme kod testnog modela cijenu je povećao za dodatnih 45 tisuća kuna.